U ovoj epizodi pokazat ću ti nekoliko zadataka u kojima poznatu funkciju množim s određenim faktorom i zatim dodajem pribrojnik. Riječ je zapravo o primjerima slaganja afine funkcije sa zadanom realnom funkcijom. I ova epizoda naslanja se na prethodne dvije epizode u kojoj sam ti pokazao kako se ponaša graf kompozicije kada funkciju množim sa skalarom ili kada ju dodajem određeni pribrojnik. U ovoj epizodi sljedeću proceduru koja je ovdje gore navedena. Ono što moraš paziti je da množenje ima prednost pred zbrajanjem. To je vrlo slično kao i u aritmetici brojeva. Dakle, prvo treba obaviti onu transformaciju grafa koja je vezana za množenje sa faktorom, a zatim transformaciju grafa koja je vezana za pribrojnik. Ajmo pogledati odmah ovaj ovdje prvi zadatak. Inače, sve ove zadatke koji su ovdje navedeni možeš pogledati ih dolje u dokumentu koji se nalazi u opisu ovog videa i možeš onda rješavati zajedno sa mnom. Bilo bi izvrsno da prvo pokušaš ti sam riješiti, a onda da pogledaš da li sam ja riješio zadatak jednako kao i ti. Evo dakle, u prvom zadatku imamo ovakvu zadanu funkciju x na kvadrat kroz 2 plus 1. Moraš prvo prepoznati da imaš faktor 1 polovina i pribrojnik 1. Dakle, poznata funkcija je ovdje x na kvadrat. I već bi trebao znati nacrtati graf te funkcije. Ja sam ti pokazao ranije da trebaš povući parabolu kroz nekoliko istaknutih točaka. I sada primjenjujemo transformacije. Prvo, vezano za ovaj faktor, 1 polovina. Dakle, parabola će se na neki način suziti, odnosno pomaknut će se, približit će se ovoj tu x osi. Dakle, ovaj gornji dio prema dolje, a donjeg dijela nema, pa taj dio ne trebamo razmatrati. Ove istaknute točke sa crvenog grafa će se približiti na pola puta prema x osi. Tako da će moja parabola biti spljoštena. Ovo što sam ovdje nacrtao nije konačan graf funkcije, nego samo rezultat ovog prvog koraka. Dakle, kako izgleda graf ove ovdje funkcije x na kvadrat kroz 2. A zatim taj graf treba pomaknuti prema gore zbog toga što je pribrojnik ovdje pozitivan i to za iznos 1. Dakle, svaka od ovih istaknutih točaka ide gore za 1. Pomičem cijeli graf, opet parabola kroz istaknute točke. Pogledaj ovdje, svaka od ovih istaknutih točaka je išla gore. I evo sad ovdje graf tražene funkcije pomaknut prema gore u odnosu na ovaj graf koji sam dobio nakon prvog koraka. Idemo na drugi zadatak. Ovdje je sad zadan graf ove funkcije, apsolutna vrijednost od x. Bilo bi dobro da ga zapamtiš, ovaj graf se vrlo često javlja u praksi i na nama je da nađemo graf funkcije 1 minus 2 puta apsolutna vrijednost od x. Prvi korak je da ovaj graf skaliramo za odgovarajući faktor. Koji je to faktor? Pogledaj, ovdje je faktor ono što množi apsolutnu vrijednost. To je minus 2. A kasnije ćemo podignuti ili spustiti za pribrojnik. Kakav je ovdje pribrojnik? Pribrojnik je 1, tako da ćemo dobiveni graf trebati podignuti za 1. Idemo prvi korak. Dakle, faktor minus 2. Evo ovdje sam napravio transformaciju grafa g obzirom na množenje s faktorom minus 2. Dakle, došlo je do određenog zrcaljenja preko x osi i također rastezanja, tako da je ovaj iscrtkani plavi graf duplo rastegnut dalje od x osi u odnosu na ovaj crveni graf. I sljedeći drugi korak, ovaj iscrtkani graf sam digao gore za pribrojnik plus 1.
Tako sam došao do konačnog rješenja ovdje grafa zadane funkcije h. Idemo pogledati još dva zadatka. Pokušaj prvo sam riješiti prema dokumentu koji se nalazi dolje u opisu, a onda pogledaj rješenje koje ću ja staviti ovdje na ploču.